Bubble. Sreća je u zraku. Bubble, nadam se da opet ne škaklješ vunene zečiće. Možda. Ali ovog puta se neću zapetljati u vunu. Sve u redu. Odlično se otpetljavam. Skoro zaboravim. Gošće nam stiže. Za 10, 9. Ne, neće ući na vrata. Naša gošća je pilot. Krumi, brzo. Ajme, kakav ulazak. Amelija, stigla si. Sreća da smo stigli na vrijeme. Imaš sretnu Ameliju? Onda je sve jasno. Sigurno ti je od velike koristi dok letiš. Dakle, dobrodošla u Hotel Bubble, gdje zabava nikad... Puca. Nabi, što je Amelija mislila kad je rekla bilo je za dlaku? Mislim da gospođica Amelija nije htjela da staneš na pukotinu. Mnogi vjeruju da je nesreća stati na pukotinu. Nesreća? A da! Isto kako neki misle ako prođeš ispod ljestava da se počnu događati loše stvari. Tako je, ali jasno, ja osobno ne vjerujem u takve stvari. Dakle, ako Amelija vjeruje u dobru i lošu sreću, onda se moramo pobrinuti da njen boravak prati isključivo dobra sreća, kao i njen ljubimac, Jules! Ovo je bojnik pjevac, on je Koko. Okej, da, on je Feniks. Točno tako, baš sam blesala. Htjela sam reći kokot, ali Feniksi donose sreću. Pa neka bude veličanstveni Feniks. A sad dođi vidjeti sobu. Dobrodošla u pilotski raj. Možeš koristiti alat, mapirati svoj let, pa čak i izmiješati svoj osobni koktel u zračnom baru. Kako ti se čini? Ali još ne ispuštaj mjehuriće. Tu ti je leteći kokot, Feniks. Slobodno ga možeš dekorirati, podesiti i naravno letjeti njim u svojoj osobnoj letnoj stazi. Rekao bih da nam je gošća sretna. Sretna je kao mjehurić. Naš je posao ovdje gotov. Osim, što još imam vune na čizmi? O ne. Ojoj, ako je suditi po uzdasima, rekao bih da je razbijeno ogledalo nesreća. Joj, pijena. Znači, mislila si da te prati nesreća 7 godina? I što si učinila? O, zato si počela nositi sretnu Ameliju. I sva tvoja nesreća je samo odletjela kao mjehurić? Opa, čekaj malo, da ćeš meni da ga nosim? Amelija, bit će mi čast. Naravno da ću ti ga vratiti za tvoj veliki let. Bez brige, ova Amelija je sigurno sa mnom. Joj, mataj! Čak ću i ja priznati da je to pravi peh. Amelija, izgleda da smo slučajno izgubili tvoju sretnu... Nismo, sve pet. Mislim da ću povesti tvog kokota u šetnju prije tvog velikog leta. Krumi, Nabi, zaokupite je. Da je zaokupimo? Kako? Bubble? Aha, eto,
Amelina Amalija. Ali kako ćemo doći do gore? O, zrak, balon, lebdi, leti, to je to. Mjehurići, zovem vas! Leteći balončići. Uspjelo je. Aha, nesreća. Možeš mislit. Prije samog leta moramo staviti ove sretne novčiće ispod aviona. Za sreću, bit će začas. Skoro smo tu, još mrvicu dali. Da, slaganje novčića mnogi smatraju izvorom... babo? Vrati se! O, kako je ovo sve gore i gore. Joj, ma daj! Krumi, može pomoć? Može. Razbijem jedno ogledalce i odjednom sam ukleta. Ali stvarno, Krumi, jutros nisam ni znala da loša sreća postoji, a sad joj ne mogu pobjeći. Je li Amalija kod mene? Joj, Želiš da ja čuvam sretnu Amaliju dok letimo spasiti sve one napuhnute ljubimce? Da, dakle, smiješna priča. Stvarno si hrabra, Amelija, petlja na 100, ali tvoja Amalija je... Više, Amelija, brže! Jel da je prezabavno, Nabi? Sve za gosta, sve za gosta. O, puneni Zeko! O, a šta ti radiš? O, puneni Zeko! Brzo, Amelija, kreni ka onom kokotu, Fenicu! O, čemu god! Treba jedan sretan hitak. Ima! Super letiš, Amelija. Krenimo prema onoj pandi. Odmah pored goluba koji nosi sretnu Amaliju. Pokušala sam ti reći. Oprosti. Mjehurična cijev. Amelija, ti to možeš. Kak ne kužiš, uopće ti ne treba tvoja sretna Amalija. Letjela si kao as i spasila si sve one ljubimce, jer si vjerovala da imaš sreće. Da, stvarno. Baš mi je žao što ti nisam prije rekla za Amaliju. Sljedeći put ću ti priznati ako nešto izgubim. Baš mi se posrećilo. Amelija? Drago mi je da smo riješili svu onu lošu sreću. Naravno, ja nisam uopće vjerovao u sve to. Nabi, stojiš li ti to na pukotini? Što?